prije svega dobrodošao doma, dobrodošao u svoj Slaven Belupo. Kakav još će vratiti se u Koprivnicu, na svoj stadion, na svoj teren? Pa hvala, da. Osjećaj je dobar, osjećaj je, emocije su malo pomiješane, ali uzbuđen sam. Slaven Belupo je ipak moj klub. Tu sam proveo cijelo svoje djetinjstvo, tu sam odrastao i uzbuđen sam i sretan što se vraćam. Iz kluba si nam otišao prije 3 godine, 3 sezone. Skuplja si iskustvo u Azerbejdžanu, u Rumunjskoj i na Cipru. Kakvog Vinka ćemo sada vidjeti, sigurno s većim iskustvom i vjerojatno još bolji igrač nego što je bio kad je odlazio? Pa vjerujem, ja se nadam da hoćemo. Da, proveo sam 3 sezone vani u inozemstvu, skupio dobar broj utakmica i siguran sam da sam neke stvari naučio i poboljšao i nadam se da ću biti bolji nego što sam se vratio, nego što sam otišao. Bio si vani, ali zasigurno si pratio HNL, Slaven Belupo. Gdje vidiš Slaven Belupo u idućoj sezoni? Konkurencija sve jača i jača, liga je sve teža i teža. Što može naša ekipa u idućoj sezoni? Je, HNL sam pratio iako sam bio vani. Konkurencija je sve teža i teža, ali na nama je samo da dajemo iz treninga u trening maksimum, da pokušavamo biti iz dana u dan bolji i siguran sam da neće biti problem. Teren znaš, stadion znaš, grad znaš, koliko znaš slačionicu, svoje nove suigrače, novi je i trener? Pa ne znam cijelu slačionicu, znam domaće igrače, ali evo, sad ću se priključiti dečkima u treningu i brzo ćemo se upoznati, vjerujem. S obzirom da igraš na takvoj poziciji, stoperskoj, s obzirom da dolaziš kao igrač s iskustvom, sigurno će i klub i navijači očekivati od tebe neko liderstvo na terenu. Da, to je takva pozicija gdje moraš biti lider, hoćeš, nećeš. I potrudit ću se i nadam se da ću dati doprinos momčadi i na taj način. I za kraj, Vinko, neka poruka našim sugrađanima, našim navijačima. Evo, mogu samo obećati da ćemo se truditi i davati iz treninga u trening i iz utakmice u utakmicu svoj maksimum i to je to. Dođite nas bodriti. Hvala ti, Vinko, i sretno. Hvala.